Uskrs smatramo najvećim kršćanskim blagdanom kojim vjernici obilježavaju uskrsnuće Isusa Krista. Međutim, najpopularniji motivi Uskrsa su jaje i zec. Zašto? Zašto jaje i zec? Kakve to veze ima sa Uskrsom? Odgovor ćemo potražiti u mitologiji, folkloru i umjetnosti. Pa idemo redom. Zašto jaje? Jaje je simbol rađanja novoga života. Nalazimo ga u Mezopotamiji, Egiptu, Indiji, Kini, Japanu, Grčkoj i u mnogim drugim zemljama. Postoji poznati grčki mit o ledi koju je zaveo Zeus u obliku labuda. Zatim su se njihovi blizanci Kastor i Poluks izlegli iz jajeta. Postoje i brojni mitovi o kozmičkom jajetu iz kojega nastaje svijet. Jedna verzija grčkog mita kaže da je u početku postojala stvaralačka sila u obliku božice Eurinome koja je spavala sa zmijom Ofionom. Božica je snijela jaje oko kojega se omotala zmija i grijala ga dok se nije raspuklo na dva dijela iz kojih su nastali nebo i zemlja. Jaje ne simbolizira samo rađanje, nego i ponovno rađanje, to jest uskrsnuće. Jer stari mitovi smatraju da svijet stalno prolazi svoje faze rađanja, umiranja i ponovnog rađanja. Tako je još kod Egipćana i Sumerana postojao običaj pokapanja bojanih jaja uz tijelo umrlih. Ovu tradiciju jajeta preuzeli su rani kršćani na Bliskom istoku. Za njih je jaje postalo simbol Kristova uskrsnuća, pa su ga bojali u crveno, što predstavlja Kristovu krv koju je prolio prilikom raspeća. Za kršćane jaje predstavlja i simbol grobnice iz koje je Krist uskrsnuo, a crkva je simboliku jajeta službeno prisvojila u 17. stoljeću. Zašto zec? Poput jajeta i zec ima dugu tradiciju u ljudskoj povijesti. Zečevi se množe brzo i u velikim količinama, pa je zec simbol plodnosti. On je noćno biće, pa ga se veže uz mjesec i mjesečeve mijene. Ove dvije karakteristike, plodnost i mjesečeve mijene, razlog su zašto je u mitovima zec simbol božice proljeća. Tako je kod germanskih pogana poznata božica Ostre ili Ostar, čiji simbol je bio upravo zec. U kineskom taoizmu zeca se prikazuje kao božanstvo koje u posudi priprema napitak besmrtnosti, što ga, kao i kod simbolike mjeseca, veže uz obnavljanje. U drevno doba se vjerovalo da zečica može rađati bez gubitka djevičanstva. Ovo je dovelo do povezivanja zeca sa Bogorodicom koja je ostala djevica i nakon što je rodila Isusa. Također se smatra kako proljetni izlazak zečeva iz podzemnih jazbina kršćani povezuju sa Kristovim uskrsnućem iz grobnice. Zečevi su popularni u kršćanskoj umjetnosti srednjega vijeka. Pojavljuju se u iluminiranim rukopisima i u slikarstvu sjeverne Europe. Dakle, jaje i zec su simboli koji su čovječanstvu poznati od davnina. To su simboli rađanja, plodnosti i obnove života, pogotovo u proljeće kada se priroda iznova budi. Ovi stari simboli su se tisućama godina prenosili iz jedne kulture u drugu. Tradicija jajeta i zeca bila je toliko popularna i prisutna među ljudima da ju je kršćanstvo također prisvojilo i njihovo značenje prilagodilo sebi. I zato na Uskrs imamo običaj vezan uz zeca i bojana jaja. Bonus pitanje: kako je nastao uskršnji zec? Početak priče nalazimo u 17. stoljeću u knjizi o uskršnjim jajima, u kojoj njemački profesor Georg Frank von Frankenau govori o popularnoj germanskoj tradiciji lova na uskršnja jaja. Djeca bi tražila bojana jaja koja su bila skrivena po livadi. Znalo se dogoditi da bi pronašli jaja u grmu iz kojega bi izletio zec, pa su djeca automatski povezala bojana jaja i zeca. Početkom 18. stoljeća njemački imigranti donose ovu tradiciju u SAD, u Pensilvaniju, gdje djeci pričaju priču o uskršnjem zecu koji dobroj djeci donosi bojana jaja na poklon. Ova priča za disciplinu djece brzo se proširila SAD-om i ostatkom zapadnog svijeta, pa je uskoro postala i komercijalni brend Uskrsa. U nekim zemljama, kao kod nas, zadržao se običaj bojanja kokošjih jaja, dok su u međuvremenu nastale i alternative bojanih drvenih jaja i čokoladnih jaja umotanih u ukrasnu ambalažu. I eto ga, tako je nastao uskršnji zec koji donosi bojana jaja na poklon. Ali samo djeci koja su dobra. Kako to izgleda u praksi? Kamerman je pripremio nekoliko fotki koje zabilježavaju taj lijepi trenutak, pa idemo to pogledati. Ovo su dva zeca. ali pogledaj njegovu facu kako je sretan i zadovoljan što se upravo našao u naručju zeki. Ajoj. Isuse Bože, na šta liči ovaj zec? Dijete se još dobro i drži. Joj! Hej, stari, imaš trave. Sad, u ovom trenutku su počele njene traume. Užas.
Isuse! Čekaj, to je kao neki kineski zec. Ako budete dobri, možda Zeka dođe i vas posjetiti, pa bude ovako slično iskustvo. Za više o temama iz mitologije, folklora i umjetnosti, ostanite s nama, vidimo se.